I nastavljamo, ljudi, sa igrom Dead Space 3. Idemo dalje, znači prošli video je bio baš čak 43 minuta, ja mislim da je trajao. Tako da krećemo. Još ih nema nigde, brate. Ja jednostavno kružim, izgleda. Iskreno nemam pojma da li treba ovuda da se ide. Oho. Oni misle ja ih ne vidim. Mislim da su i gore isto pali. Mislim da je to to, da ih nema više. Fuck, pa uzmi. Ovdje nema ništa, okej, idemo gore. Okej, ne znam da... A, idemo gore, okej. Po ovom znaku ovdje vidimo da idemo gore. Ima animaciju, ladnjakovu krznu ima animaciju. Lol. Mislim da nema. Wow, Inventory Space. Wow, prvi put da mi se desilo u celoj igri da imam preveliki inventar. Wow. U, imamo i dve ove, okej. Pa jednostavno samo da bacam sada, nema. Use ne mogu. Stavit ćemo ovo čisto da bi uzeli ovi veliki ovdje. Sudin D. Evo ga. O, evo ga. Čekaj, pa sad ćemo lepo da ih razbijamo. Okej. Blueprint, još jednu smo dobili. A vjerojatno opet šotka, da. Šotka. Scrap je ovo preko 1000. Ovako ćemo. Sef. Tako. Ali definitivno ćemo zapravo da prodajemo. I evo puno, možda bi mogli da napravimo jedan large. Možda čak i dva. To je to. Ovo bi možda trebali da pravimo isto. Napravio sam dva. Mislim da je sasvim ok da imam dva. Što se tiče municije, to je to. Upgrade, možda čisto da vidimo da li možemo nešto da stavimo za upgrade. Ovo je reload. Da vidimo možda da li imam reload nešto plus 2. Nema. Nema veze. Lower. Uzet ćemo jednu da otključamo. Šta bi je na ovome lower? Tesla. Tesla bi možda moglo da bude reload. Jedan. A na ovom je onaj blade, tako da bi na tom blade-u isto mogao da stavim klip, na primjer. Jedan. Eto, to je to. Čiča, miča, Priča gotova. U stvari, jedan large ću da prebacim. Što je sigurno, sigurno. Weapon crafting... Nemam šta da weapon crafting, to je to. Ali imamo ovde... Još medic, koje smo pobacali. Ali... Jedan mi fali, evo ga, dva zapravo. Dodatno sam pobacao. Koje ću također da ostavim. Ostavit ću ih u sefu. Jer hoću jednu da ostavim samo. Da imam jedan small, čisto kad imam malo healtha da mogu. E, sada. Pretpostavljam da treba na ova vrata da idemo. Tako je. Treba da zovemo lift. Da, treba da se zove lift. I sad će masovno da dolaze. Siguran sam u to. To će da izlaze i odavde, i odavde, i odavde. U, shit! A, to su ovi klinci. Okej. Jesu da ih su ko govna, bukvalno. Kad se nakače na tebe. Zajebo. Sad sam usporen zbog njega. Okej, to je to. Storage. Super. Objective complete. Šta sada? Skop smo dobili za neko oružje. Wow. Dva reloada i minus 1 rate of fire. To bi možda moglo za šotku da stavimo. I plus 2 reloada i minus 1 klip. To ne znam zašto bi mogli da stavimo. Ali sve u svemu, samo da vidimo kuda. Može tamo, ali čekajte, ali može da se vrati. Sjebali me! Sve da vidimo, tamo bi mogli da idemo. Ovo je da vidimo, da ispraznimo malo ovaj inventar. Dva bota su se vratila. Super. I ovo kutije. Super. Kao što smo rekli, božemo. Da vidimo samo šta ćemo da stavljamo. Reload. Plus 1 reload, plus 2 rate of fire. Ne znam. Zajebano, zajebano, do zla boga zajebano. Stavit ću ovdje, ali ovdje bi na reload možda mogu da stavim ovo. Ja. Okej. Sefić, šta smo mogli, šta možemo da prebacujemo? Ovo. Prebacit ćemo malo ovih. I prebacit ćemo jedan medium, čisto da imamo. To je to. Odmah bacamo jednog bota. Stari mali tu. Istražuj. Bi sad trebali da izađemo odavde. Sad se spuštamo na dole. Da mi nešto govori kao da idemo na gore. Svetla idu na dole ovako. Što znači da onda idemo... Kad idu ovako to bi onda bilo... Da, kao da se lift diže, bukvalno. Sad bi kao treba da se deram. Ali ovo se dalo primetiti da će da bude. To je to. Nešto smo uzeli. Ovdje ne može da se ide. Čekaj, sam ovdje beše hakovo. Aha, pa da, izlazimo napolje, verovatno. Ha, ha, motherfucker. To je to. Ovdje smo bili aktivirali karticu, to je to, to. Sad treba da idemo do onog dela tamo. Ovdje sam ponovo nešto vidio. Nemam pojma. Player. Shit. Kazi. Još. Sad ćemo vidimo šta mi je trebalo. To jest možda bi mogli odmah da vidimo. Zapravo ništa nismo dobili. Ušli smo u kuću. Plazmakor smo dobili jedan. Tesla core, čujem jedan Plazmakor. Za prepoznavanje nešto. Gore. Uzet ću šotku, pa ako mi budu iskakali, znamo kako da se borimo protiv njih. Ovdje nema ništa. Skroz tamo. Gledamo samo da li možda ima nešto. Gdje si pošao, bre? Kako je skočio, brate, lik. Vidi koliko kutija. Wow. Čekajte. Shit. Ali si ružan, čoveč. Say hello to my little friend. Aha, evo ih merdevina ovdje. Možda treba na te merdevine da se ide, to jest treba, da, treba sigurno. Kutija, da. Super. Idemo na merdevine, tako je. Samo da bacim pogled ovdje, da li ima nešto? Nema. What? A zvuk je kao da mi je nešto uhvatilo. Ja još gledam, brate, šta mi je uhvatilo. Pa zapravo je nestabilno samo bilo. Opa. Treba da držim. Pa gdje su bre ovi, čoveče? Nemoguće su ovoliko otišli. Kad mene ovoliko napadaju, brate, kako su oni uspjeli da prođu? Okej, ulazimo u pećinu i to mi se ni malo ne sviđa. Okej, vjerojatno trebamo u ovaj facility ovdje da uđem. To je sigurno. Okej, 2 metra su dovoljno za šotku direktno. Da opali. Ili jedan ako je direktno. Sad će ovdje na izlazu, bukvalno. Da iskoči i kaže SURPRISE MOTHERFUCKER i samo me krkne u stomak nešto. Okej, trebali bi gore, baš kao što sam rekao, u ovoj facility ovdje sad ulazimo. kako? A da li imam nešto da suc možda da uradim? Mogu samo upgrade rig da uradim. Vidi koliko mi treba, brate, samo. Uzet ću jedan R za svaki slučaj ako mi bude zatreba. Neću ovo da koristim. Kinetik ne. Samo da vidimo da li mogu nekako da dobijem još ono malo što mi treba sa onom pločom. Ako bih prodao ovo. Ne, nije to to. Znači nije tu ništa za prodaju. Onda ćemo da prodamo možda neki mod. Da probamo da li je možda to. Imamo damage. Nije, ajde probamo ovo. Evo, možemo probamo. Super, može. Ajmo sad idemo da vidimo. Upgrade. Yes! Imamo armor još jedan. Super. To je to. Koliko imam procenta armor? Ili piše ovdje možda? Prc ne piše. Ha! Ali evo je se. Ok, amunicija, aj kažemo imamo dovoljno. Dobro, sve to ok. Iako bi možda mogao još municije da napavim, ali nema veze. Oooo, pa bajo. Još mi sad recite se borim sa njim. Izgleda se borim s njim. Ok, first boss battle. Dobro je što sam armor napredio. Shit. Gdje su ti pipci? Da ih vidim. To je to, jedan je otišao. Sorry. Daj, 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 da ih vidim. Ovdje još jedan izgleda. O, sad imamo nešto ispod. Opa, šta to bi? Nemo ni tu više, a? Izgleda dobro, stvarno ova šotka. Fuck. Koliko imaš tih, čoveče? Gdje si pošla, gdje si pošla? Beži! Kuja, beži! Dođi ovamo! Ok, ovo je bilo veoma lako iz razloga što sam imao šotku. Nikad ovo ne bih rekao, ali... Fuck you. This shotgun is awesome! Jao, mogli smo u benču da stavimo scope. God damn it. Nismo to uradili. Locked. Čekaj, gdje idem ja uopšte? I... da vidimo što ima gore prvo. Pulse rafal. Čekaj, šta je bilo ono? Gade... Fuck, nisam vidio šta je bilo. Da li to možda dobijam Pulse rafal? Ako ga craftam. Mislim da je pisao Pulse core. Nisam siguran. Možda bi to moglo da stavi sad ispod ovog, umjesto Tesla kora da stavi taj Pulse ispod. To ćemo još da vidimo. Okej, samo da vidimo. Waiting. O, vidiš što imaju gole cupi. Ja, provalite perverziju. U stvari, ovo su dobro uradili. Pocepali su delove koji su perverzni. O, save. Ok, ovdje ćemo ljudi napraviti pauzu. Ovdje ljudi pravimo pauzu, to je bilo to od mene. Hvala vam na pažnji i čujemo se. Ćao.